puno termina, puno obveza i nemam baš vremena za korejske filmove, a stvarno mi već nedostaju. Zadnji korejski film koji sam pogledao isto je malo specifičan, jer neće ga svi nazvati filmom, to je jedan reality TV program, turistički film, tak bi mogli reći promotivni film, koji govori o dvije korejske misice, Kim Min-jong i Moon Da-hyun, koje su posjetile prošle godine u vrijeme adventa Zagreb, zatim Zadar i grad Nin, i tu su provodile vrijeme, išle su, jele su, i to vide se u avionu na početku filma dok dolaze. One se raduju kako će jesti ukusnu hranu, i to je stvarno važno u tim turističkim postima. Ima raznih turista koji žele vidjeti razne stvari i različite iskustva, ali hrana je nešto što je svima na vrhu te ljestvice što žele vidjeti u drugoj zemlji gdje dolaze. Oni susreću i razne ljude, i razne crkve, razne hotele, razna mjesta, kulturne spomenike. Ono što je u ovom filmu posebno, meni, je što je sam i ja u tom filmu. Postoje dva korejska filma, jedan dokumentarac o hodočašću mira i ovaj turistički film u kojima ja imam svoju ulogu. Makar to nije prava gluma, to je stvarni život koji je snimljen i prezentiran, ali na neki način je film jer u susretu s ovim dvijema Korejkama, to je bilo iznenada, ja dođem jutro na posao, kažemo došli su neki iz Koreje, snimaju tu u katedrali, trebaju nekog da ih provede kroz katedralu. I kad sam došao do njih, onda je rekao taj redatelj, dobro sad dođi, stani ovdje, recim dobar dan i tak neke stvari. Mi smo tri puta snimili taj pozdrav, na kraju nije dobro ispalo, bar po mom mišljenju, ali u redu. Pustit ću vam taj insert nakon ovih mojih par rečenica o samom filmu, da vidite mene unutra. Ali onda onaj dio u katedrali gdje ih vodim, koji je ovdje prikazan fragmentarno, to je bilo jednih možda pola sata, smo mi razgovarali prolaziti kroz katedralu i to je bilo stvarno nešto stvarno. Te misle su imale lijepa iskustva tu sa glazbenicima, s umjetnicima, sa mnogim dobrim ljudima i domaćim ljudima, mislim domaćim jednostavnim na tržnici, na placu, čak su susreli neke korejske turiste, uglavnom mislim da im je bilo lijepo. Film je producirao, napravio, znači tehnički pomogao tom korejskom redatelju Balducci Film organizacija koji rade takve stvari, koji organizira jedan odličan event u Zagrebu, a to je festival turističkog filma na kojem sam isto imao prilike biti, gdje je ovaj film bio prikazan. I oni su mi dragovoljno ustupili ovaj film. Tako da u ovom filmu se informacije teško mogu naći negdje na internetu, zato kontaktirajte Balducci Film. Još jedna zanimljivost, kad su došle te dvije Korejke sa snimateljima, s njima je bio jedan Hrvat koji živi u Koreji. I on meni izgleda poznato i onda shvatim da sam ja njega upoznao prije 8 godina kad sam bio u Koreji, sasvim slučajno. Tako da se svijet stvarno zbližio, smanjio, kako se to već kaže. Ono što bi mogao reći kao kritiku filmu, u sve pohvale, da je vrhunska kvaliteta slike, da su jako lijepi kadrovi, ali prevoditelj, voditelj, nije dosljedan. Nekad prevode engleski, nekad prevode korejski, nekad ne prevode ništa. Tako da, to mi se čini malo nespretno složeno, ali sve o svemu jedan dobar film lijepo prezentira Hrvatsku. I zanimljivo je da ti filmovi su upravo učinili čudo, da su Hrvatsku učinili top destinacijom za Korejce. Korejci, saznao sam baš jučer, sam bio na tom jednom hrvatsko-korejskom poslovnom klubu sa temom turizma i novih perspektiva i novih trendova i novih prilika. Tamo su rekli da od 50 milijuna Korejaca, grubo rečeno, koliko ih točno ima, ne znam sad, ali polovica ljudi putuje izvan zemlje. Svake godine 25-26 milijuna Korejaca ide izvan zemlje na neka putovanja, turistička ili poslovna ili tak drugo. I ono što sam htio reći je da ti turistički filmovi, počeš od The Romantica, The Prince, a najpoznatiji je bio onaj Kopoda Nuna, Nuna Over Flower. To su filmovi koji su prikazivani na korejskoj televiziji, prikazivali su Korejce koji putuju hrvatskim gradovima i gledaju te prirodne ljepote i znamenitosti, i ljudi kad su to vidjeli, jednostavno su počeli dolaziti u Hrvatsku, jer su pričali neki ti Korejci koje sam susreo, da su oni već prije desetljećima trudili dovoditi ovdje turista, ali bez uspjeha. Nakon jednog ovog TV serijala, TV programa,
odmah su svi odlučili doći. Tako da ove godine će u Hrvatskoj biti 2017. pola milijuna Korejaca. Znači samo prije kraja reći, evo, jučer sam bio na tom forumu i dali su mu vrećicu sa Visit Korea. Vidio sam samo jedan katalog koji je unutra i dali su nam i penkale, promotivni materijal i ono što sam vidio je ovaj vodič za Koreju i jako je lijep, stvarno ima unutra svega. I malo kad sam ga prolistio, prisjetio sam se mjesta koja sam i sam posjetio. Vidim da je tu neka karta, još neki leci, ovo nisam gledao još, Discover Korea, to je za dame. I materijali za nadolazeće zimske olimpijske igre. Nadam se da to znate, da su zimske olimpijske igre 2018. u veljači u Pjongčangu i da ćete se tko ima prilike odazvati na to. Dobro, neću više dužiti, nego ću vam pustiti moj dio filma, odnosno dio ovog filma gdje je moja uloga. 108m에 달하는 높이의 자그레브 대성당. 그 높이만큼 오래된 역사를 간직한 곳인데요. 자그레브 대성당은 역사의 소용돌이 속에서도 오늘날까지 그 위용을 자랑하고 있습니다. 사람이 있어요? 저희 한국 사람이에요. 네. 우와 신기. 저 여기에 신부예요. 아~ 우리 선당계. 이 선당 좋아요? 네, 너무 멋있어요. 너무 잘하신다. 와. 선당계 다 갔어요? 아직은 아직 안 들어갔어요. 그럼 어서 오세요. 네, 감사합니다. 설명 좀 해주시겠어요? 네. 같이 갑시다. 네. 한국은 방문한 적 없어요? 오신 적 없어요? 예, 한 번. 있어요? 예. 오, 진짜요? 서울요? 예. 서울, 그리고 친구들 함께 부산에서. 어, 부산! 부산, 대구, 부산 쪽. 대구도 홈타운 갔어요. 아, 대구도 갔었는데. 마이 홈타운 갔어요. 제 친구 대구 사람이에요. 아, 오, 대박! 한진. 유한진? 안동에서. 안동에서? 안동 사람이시라고. 그리고 그, 저 미션을 위해. 운 좋게도 한국말 잘하는 자그레브 대성당 신부님을 만난 두 미녀들. 이제 성당 투어 시작해볼까요? 처음에 딱 오셔서 한국말로 안녕하세요 이렇게 인사를 하시는데 그냥 당황스러움과 동시에 뿌듯함? 아, 한국이 이렇게 많이 알려졌나 싶기도 하고. 오랜 외세의 침략 속에서도 카톨릭을 지켜온 자그레브 시민들. 지금은 유서 깊은 유물과 화려한 장식들이 깊은 역사와 그들의 굳건한 정신까지 보여주고 있습니다. 아치아만 옛날 말이네. 예. 그리고 여기 우리 좋은 크로아티아 여기 왔을 때 이 they say it's memory of Croatian coming to this country. Yes, 1,300 years ago. 크로아티아 사람들이 다 크리스천, 그리스도에 믿는 사람이에요. 여기에 황들이 성들이 like this is like kings and this is like children, this is like village people, you see he's working on land, so it represents all society of Croatia, they are all united here, so I like this picture. 크로아티아 왔을 때 저 한국말 더 잘할까요? 네, 감사합니다. 진짜 분위기 완전 좋고 아, 너무 마음이 막 엄숙해지는 기분이었어. 와, 그러니까 여행도 너무
즐겁게 마무리가 될것 같아. 그치? 맞아. 기분 좋다. 그래도 아침부터 이렇게.